U današnjoj emisiji, moji dragi gledatelji, ću vam puno više reći o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima redovitog konzumiranja celera. Čak ću vam dati informaciju na kraju emisije kako se pravi čaj od sjemenki celera kojeg možete koristiti pa imati sve ove zdravstvene blagodati. Međutim, današnja emisija je upravo vezan što će se dogoditi u vašem tijelu ako jednog dana počnete konzumirati celer, što će biti nevjerojatno bitno za vaše zdravlje. Pravi celer, vrtni celer ili mirisljavi celer, latinski Apium graveolens, seljasta je godišnja biljka, dvogodišnja ili višegodišnja biljka iz porodice štitarki. Korijen ima vrlo aromatičan miris, koji nije svakome ugodan, obiluje eteričnim uljima, terpeni, koji zahvaljuje svoju aromu i okus, a sam gomanj štiti od bakterija, gljivica i prirodnih neprijatelja. Okus vrtnog celera je oštar, ali kuhan ima blag i ugodan okus. Vrtni celer cijeni se za svoje delikatne arome koje oplemenjuje jela, obogaćujući okus obrocima od povrća ili voća. I veliki broj vas zna celer, nažalost jako malo vas koristi, što je velika šteta. Celer ima nevjerojatne zdravstvene blagodati, a današnja emisija će nas, mislim, jako iznenaditi. Koji su zdravstvene blagodati celera? Stabljike celera i sjemenke izuzetno su hranjive. Bogate su volatilnim uljima, limonenom, kumarinima, flavonoidima, vitaminom K, vitaminom C, kalijem i mnogim drugim kemijskim sastojcima koji mogu poboljšati naše zdravlje. Također sadrže 95% vode i mnogo vlakana, s obzirom da ima visok postotak vode i elektrolita. Uključujući oko 80 grama natrija po šalici, celer može pomoći kod sprečavanja dehidracije i djeluje kao prirodni diuretik. Preporučuje se kupovati celer sa dužom stabljikom koja je njegov najzdraviji dio kako biste ga mogli što bolje koristiti. Dakle, celer se može kupovati naravno kao takav u dućanima, potražite organsku verziju što je puno bolja situacija. Međutim, ovo što bih htjela da shvatite, prirodni diuretik, što znači da prirodno izbacuje višak nakupljene tekućine u tijelu, što znači da je preporučeni prirodni lijek za sve vas koji imate otekline nogu, nožni stopala, ruku, bilo gdje u tijelu, prirodno će vam pomoći da uklonite otekline. Celer je odličan izbor kad su u pitanju juhe, umaci i salate. Celer je poznat kao čistač organizma. Ima snažno diuretsko djelovanje, a pomaže i pri iskašljavanju guste sluzi, koja je posljedica neke od bakterijskih infekcija respiratornog trakta. Odličan je izbor i za osobe koje imaju probavne probleme ili probleme sa nadutošću. Celer uklanja loši kolesterol iz krvnih žila, štiti srce, smanjuje visoki krvni tlak te sprečava nastanak dijabetesa. Poboljšava funkciju želuca, tankog i debeloga crijeva zbog prisutnosti kemijskih sastojaka, kao što su flavonoidi, tanini, hlapljiva ulja i alkaloidi. Ovi spojevi kontroliraju razinu želučane kiseline, a istovremeno poboljšavaju razinu zaštitne sluzi. Na ovaj način sprečavate gastritis, refluks kiseline, generalno promažete vašim problemom, tako što je nevjerojatno bitno za reći. Upravo o celeru vam pišem u mojoj drugoj knjizi. Ovo je moja druga knjiga, čekajte samo jedna sekunda. Celer, sad ćemo ga pronaći, evo ga. Celer se upravo nalazi u mojoj drugoj knjizi, Čudesni prirodni lijekovi. Prvi dio možete naravno kupiti na mom dućanu zdrave hrane, zapravo u mom internetskom dućanu samih knjiga. I ovaj celer ima još mnoge druge zdravstvene blagodati koji vam mogu itekako pomoći. Celer je odličan izbor, naravno, posebno ako ćete uzimati celer, jer vaša jetra će raditi bolje. Prirodno ćete mršavjeti. Čak ćete uništiti štetne bakterije u svome tijelu. A što još pokazuje studije? Prije svega, celer je prirodni lijek za infekcije mokraćnog sustava, probleme s mjehurom i reproduktivnim organima. Ima antikancerogena svojstva, posebno protiv raka dojke, raka crijeva i leukemije. Poliacetini u celeru imaju mnoge učinke jačanja imuniteta, uključujući sposobnost borbe protiv tumora koji zaustavljaju širenje mutiranih stanica. Što nećete vjerovati, dakle celer ima dokazana antikancerogena svojstva, moji dragi gledatelji. Pa jer to nije divno i ovo sve što vam ja preporučujem, a tiče se prirodnih lijekova, dakle to su utemeljene u znanstvenim studijima. Ja sam to naučio u zadnjih 20 godina, a zadnjih 5 godina vama to pokušam prezentirati, jer meni je stalo da vi na kraju krajeva imate informacije, da znate što je zdrav način života i prirodni lijekov. Međutim, celer ima antikancerogena svojstva i izvanredna situacija. Celer je dobar izvor flavonoidnih antioksidansa, zeaksantina, luteina i beta-karotena, koji imaju antioksidativna svojstva i pomažu očuvanja zdravlja očiju i vida. Ovo je drevni prirodni lijek za bolne zglobove i značajno pomaže bolnom kuku, koljenu i ostalim zglobovima.
Smanjuje bol, upale, otekline te pročišćava tijelo od otrova i izbacuje ih putem urina iz tijela. Još jedna fantastična prednost celera je ta što je koristan u smanjenju nakupljanja masti u jetri. Ako imate problema sa spavanjem ili patite od poremećaja spavanja, kao što je nesanica, sigurno ćete imati koristi od soka od celera. Zahvaljujući snažnom sadržaju magnezija u celeru, izaziva umirujući i smirujući učinak na živce kako bi potaknuo dobar obrazac samoga spavanja. Jer mi nažalost živimo u vremenima, rekao sam vam, valjda u stotinama video zapisa, sve studije pokazuju da zadnjih 10-20 godina rapidno smo bolesni i sada 2024-2025 godina nikad nismo bili gori, nikad nismo bili bolesni. Zapravo nikad. Dakle, vjerujte mi, moji dragi gledatelji, prvi puta nakon nekoliko desetljeća ove generacije koje dolaze iza nas će živjeti manje nego ove generacije ispred. Manje živimo, sve smo bolesnije, sve je kriv loš način života. Ono što je recimo dobra vijest, vi to super jednostavno možete spriječiti. Samo morate se od početka voditi za zdravim načinom života i preventivno uzimati prirodne lijekove i u najvećem broju slučajeva kronične bolesti vi možete liječiti prirodnim lijekovima. Njih danas imate desetke tisuća znanstveno dokazanih koji pomažu našemu zdravlju. Samo ih moramo naučiti i vjerovati da to nam može pomoći, jer tako su se liječili ljudi milionima godina, a zašto mi to danas ne bi napravili? Kako koristiti ovu biljku? Kako razlikovati dobar od lošega celera? Oni koji se prvi puta susreću sa celerom u kupnji imaju dosta problema pri odabiru, jer ruku na srce veliki broj ljudi celer ne koristi u svojoj prehrani. Stoga ne mogu znati ni kako odabrati onaj koji je dobar. Velike kugle, odnosno korijen celera u sredini, često mogu biti spužvasti i šuplji. Stoga je bolje kupiti onaj s manjom kuglom. Kada se kupuje celer lišćar, bolje je kupiti onaj koji je svjetliji, čije su stabljike i vrhovi aromatični. Izbjegajte kupovinu celera koji je već očišćen, narezan i opran, jer takav više nema većinu svojih vrijednih sastojaka niti bilo kakvu boju koju već trebao imati. I to je ono što morate voditi računa kad odete u dućane. Nažalost, velika većina tih biljaka je zatrovane, špicane kemijskim pesticidima, herbicidima, tu smo di jesmo. Kad bi vam ja preporučio, kad bi izabrali svu silne otrove koje imate u dućanima, koji su konzervirani, preleđena hrana, ali ćete kupiti špricano povrće, onda bolje kupite špricano povrće pa ga jedite. Oni koji su blagoslovljeni, koji sami uzgajaju celer, super, koji možete kupiti organski celer, nevjerojatno bitno, ako to možete napraviti, izvanredna situacija. Stabljike celera moraju biti svježe, bez trulih i posušenih dijelova. U pravilu se čuvaju do tjedan dana u hladnjaku uz uvjet da su oprane, posušene i da su im oštećeni dijelovi. Korijen celera se može čuvati nekoliko tjedana u hladnjaku. Nakon guljenja vrlo brzo oksidira, stoga je potrebno potopiti ga u vodu sa limunovim sokom ili ga samo nakapati sokom. Nakon toga celerom možete raditi što je vas je volja. Celerov korijen uglavnom je koristi za kuhanje jela zajedno sa ostalim korijenastim povrćem. Međutim, izvrsno se kombinira sa mesom ili ribom, a može poslužiti i kao dodatak rižotu. Danas celer možete kupiti u obliku sjemenki, ekstrakta, tinkture, praha. Čaj od celera. U 200 ml kipuće vode dodajte jednu malu žlicu sjemenki celera. Ostavite 7 do 10 minuta, čaj procijedite i uživajte. Dakle, ne može biti jednostavnija verzija. Danas u dućanima zdrave hrane možete kupiti praktično sve opcije dodataka prehrani od celera. Jedan od njih izvanrednih će vam biti sjemenke celera. Kupite ga negdje na dućanima zdrave hrane, imate ga kupiti god hoćete, specijalno putem interneta i pravite čaj od celera. Pijete ga jedan puta dnevno, 15 dana za redom i ove blagodati koje sam rekao biti će vam apsolutno na dohvat ruke. Još zadnja informacija za kraj, koji su nuspojave potencijalnog konzumiranja celera. Celer je povrće koje kod pojedinaca može izazvati alergijske reakcije. Alergija na celer može se pojaviti kao anafilaksija ili drugi oblik ozbiljnih alergijskih reakcija. Simptomi alergije mogu uključivati oticanje, otežano disanje, povraćanje, bol u trbuhu, proljev i hipotenziju. Osobe sa poznatim alergijama na hranu trebale bi poduzeti dodatne mjere opreza kada konzumiraju hranu koja sadrži celer, a ako nisu svjesni sadrži li tralove alergena. Osim toga, oni koji su prethodno imali nuspojavu nakon kontakta sa celerom također bi trebali potražiti savjet liječnika prije ponovnog konzumiranja povrća. Celer ima potencijal za interakciju sa lijekovima i utječe na njihovu učinkovitost. Jedanje celera može uzrokovati da lijekovi postanu snažniji nego što je predviđeno. A oni koji uzimaju razređivače krvi trebali bi biti posebno oprezni jer celer ima antitrombocitna svojstva
koja bi mogla povećati rizik od krvarenja. Važno je konsultirati se sa liječnikom prije dodavanja velikih količina celera u prehranu jer će on utvrditi